Evo, sve vas srdačno pozdravljam, zahvaljujem se što se odazvali ovoj konferenciji za medije Hrvatskih suverenista. Uspjeli smo sakupiti potrebiti broj potpisa saborskih zastupnika za pokretanje inicijative za opoziv ministra Grlić Radmana, ministra vanjskih i europskih poslova. Prikupili smo 32 potpisa, ovim putem se želim zahvaliti, radi se o jednoj široj lepezi stranaka s lijeva na desno, pa među ostalima ovo su potpisali predstavnici, odnosno saborski zastupnici Hrvatskih suverenista, Mosta, Domovinskog pokreta, gospođa Karolina Vidović Krišto, gospodin Vrkljan, jedna predstavnica IDS-a, gospođa Mrak Taritaš, Dalija Orešković, nekoliko predstavnika saborskih zastupnika iz redova SDP-a, gospodin Krešo Beljak, Dario Zurovec, Damir Bajs. Evo, nadam se da nisam nikoga zaboravio, ovim putem im se želim zahvaliti. Ovo nije nikakva, znači, ideološka tema. Pokrenuli smo ovu inicijativu za opoziv ministra Grlić Radmana, jer ministar jednostavno nije dorastao funkciji koju obnavlja. Hrvatska bukvalno nema vanjsku politiku, Hrvatska bukvalno nema diplomaciju, niti jedan vanjsko-politički cilj u doba mandata Grlić Radmana nije ispunjen. Mi smo uistinu argumentirano naveli koji su razlozi zbog čega tražimo opoziv, a to je redom izborni zakon u Bosni i Hercegovini, o čemu se već razgovara gotovo pola godine, koji će se ponovno održati nepovoljno po Hrvate, koji će se ponovno održati unatoč tome što je Ustavni sud BiH taj izborni zakon proglasio neustavnim. Posebice zabrinjava da će njemački Bundestag očigledno krajem ovog tjedna donijeti rezoluciju o Bosni i Hercegovini u kojoj se optužuje i Republiku Hrvatsku da se previše miješa unutarnje stvari BiH, iako svi znamo da je Republika Hrvatska supotpisnik Daytonskog sporazuma i da je u obvezi pratiti situaciju u Bosni i Hercegovini. Tu je šokantna izjava ministra Grlić Radmana koji je na to rekao da je bošnjački lobi u Berlinu prejak. Moramo imati na umu da je upravo ministar Grlić Radman 3 godine bio veleposlanik Republike Hrvatske upravo u Berlinu, pa se pitamo što je dotični radio tamo, je uspio išta izlobirati za interese Hrvatske države i hrvatskog naroda. Također moramo spomenuti da Hrvatska u zadnje 3 godine, otkako je ministar Grlić Radman, nije riješila niti jedan granični spor sa svojim susjedima. Nažalost, imamo ih na pretek, posebice sa Republikom Srbijom, gdje ni dan danas nismo riješili područje Vukovarske ade, Šarengradske ade, 11.500 zemlje katastarske s lijeve obale Dunava koje pripada Republici Hrvatskoj. Čak što više, međudržavna komisija između Hrvatske i Srbije se uopće nije sastala od doba mandata ministra Grlić Radmana i to samo pokazuje koliko je njemu stalo do rješavanja ovih krucijalnih pitanja koji posebice sad dolaze do sve veće važnosti, jer smo od sljedeće godine i granica Schengena, što znači da vanjske granice Europske unije ni dan danas nisu riješene. Osim toga, moramo napomenuti da ministar Grlić Radman nije bio u stanju aktivirati već potpisan sporazum između Republike Hrvatske i Republike Srbije iz 2004. godine, koji hrvatskoj nacionalnoj manjini trebao jamčiti sigurne mandate na lokalnim državnim razinama. Hrvatska je svoj dio tog sporazuma ispunila, predstavnici srpske nacionalne manjine imaju svoje zamišljene mandate kako u Saboru, tako i svoje brojne donačelnike, zamjenike gradonačelnika, dožupane. Hrvati u Vojvodini nisu ta svoja prava ostvarili i na zadnje izbore su morali izaći u nekim koalicijama kako bi dobili svog predstavnika u Narodnoj skupštini. Također, katastrofalne izjave veleposlanika Hidajeta Biščevića, koji je izravno optužio glavnog političkog predstavnika Hrvata, Tomislava Žigmanova, da je etno biznismen, i to uoči samih izbora. Time je dodatno podijelio hrvatsku zajednicu, nanio štetu hrvatskoj zajednici u Republici Srbiji. Ministar Grlić Radman uopće nije reagirao na to, a znamo da veleposlanici direktno polažu račune ministru vanjskih poslova. Osim toga, imamo i toleriranje koruptivnih radnji u hrvatskoj diplomatskoj mreži. Sjetimo se diplomata Damira Sabljaka koji je udaljen iz službe i što je podržao ministar Grlić Radman, a da je Upravni sud prije nekoliko dana poništio tu odluku, te se
taj diplomat vraća u službu, što znači da je ministar Grlić Radman prekršio zakon. Evo, ovo su samo neki od razloga zbog kojih tražimo opoziv ministra Grlić Radmana, čovjeka koji nije dorastao zadatku, jer Hrvatska bukvalno diplomacije nema. Hrvatska bukvalno vanjske politike nema. Vanjsku politiku vodi prvenstveno premijer, a što radi Grlić Radman, to uistinu u ovoj državi više nitko ne zna. Evo, hvala vam lijepa i otvoreni smo za pitanja. Dobro, kad bi ovako podvukli crtu i kad sad nabili sve razloge, ali ovako kad bi slučili crtu, kako bi bio karakterizirali ministra Grlića Radmana ovoga, kako bi on kao ministar? Ja sam rekao, znači, mišljenja smo da je to u rangu treće razrednog diplomata, trenutno što on obnaša. Znači, Hrvatska nema diplomacije, nije ostvaren niti jedan strateški cilj u doba njegovog mandata. Često je davao prilično smiješne izjave, široj javnosti nerazumljive izjave, ali ono što je najbitnije, apsolutno niti jedan cilj kao ministar on ostvario nije. A svi ministri se mjere upravo po tome jesu li nešto odradili ili pak nisu. Grlić Radman jednostavno nije niti jedan cilj ostvario. Hrvatska diplomacija bi funkcionirala jednako i da nemamo ministra kao što funkcionira s njim. Evo, možda je to najbolje rečeno. Kada očekujete da će vaš prijedlog biti uvršten? Kada ćemo imati rasprava? Pa ovako, mi smo to danas uputili u saborsku proceduru. Vlada ima rok od 8 dana da se očituje. Sabor rok od 30 dana. Nadamo se da će to biti prije ljetne stanke, ali isto tako moramo reći da i po Ustavu članku 89 predsjednik Sabora može u razgovoru sa predstavnicima saborskih klubova sazvati i izvanrednu sjednicu Sabora, što smatramo da bi bilo i potrebno bez obzira na ljetnu stanku, jer nam se bliže izbori u Bosni i Hercegovini, još niz drugih neriješenih pitanja u vanjskoj diplomaciji koje treba rješavati, a s ovakvim ministrom mi korak naprijed ne možemo ići.